Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astrološka analiza za 13. april 2022. Astrolog Jovana milikić Mjesec je sinoć prešao u znak djevice u kom boravi tokom naredna dva dana. Mjesec svojim tranzitom kroz znak djevice donosi red, organizovanost, fokus na jasne i ostvarive ciljeve. Ulaskom mjeseca u znak djevice dominira potreba za uvođenjem reda u sve životne segmente. Mnogi će se fokusirati na poslovnu stabilnost i analizirati načine na koji bi se isti mogli poboljšati. Ovo je idealan trenutak da postavimo ciljeve i svaki detalj puta ka njima Mjesec u djevici nas uči dobroj organizaciji i konkretnoj primjeni znanja, što dodatno pospješuje efikasnost. Iskoristimo današnji dan za planiranje i poslovne dogovore. Prvi aspekt koji mjesec u djevici gradi je trigon sa Merkurom u biku sa kojim ima i dobru recepciju, pa će se današnje prilike u potpunosti iskoristiti. Dobra zarada je logičan nastavak danas otpočeti saradnji. dan pogoduje poslovima koji zahtijevaju preciznost, pažnju na detaljima i poznavanje administrativnih procedura. Povoljen je moment za zaposlene u bankarskom sektoru kao i u svim vidovima zan, kao i u svim vidovima zanata i uslužnih djelatnosti. yeah Ukoliko namjeravate da se obratite doktoru, a mnogi to baš čine kada je mjesec u djevici na nebu, računajte na dobru procjenu i detaljan skener vašeg organizma. Mjesec u djevici umije i da donese hipohondriju, pa se potrudite da ne zapažate baš svaku sitnicu kako psiha ne bi trpila. Jupiter i Neptun su i dalje u konjunkciji, pa je ovo dan ispunjen kreativnom energijom i potrebom da se duhovno uzdignemo. Potreban nam je preda od žurbe, Bježimo u san molitvo, a oni koji su u mogućnosti van grada. Jupiter i Neptun u ribama donose priliku da se stvari narušene nepovoljnim uticajem Marse i Saturna poprave. Razgovori o mirnim opcijama rješavanja konflikata dolaze na dnevni red. Na emotivnom planu smo u raskoraku između emocija i racija, budući da danas mjesec iz djevice gradi opoziciju sa venerom u ribama. Sidničarin je predstavljan uz logike u ljubavi, jer ljubavi logika ne, nikako, ne u istoj rečenici, a kamoli šta drugo. Pokušajmo se nenervirati oko nebitnih stvari i tražiti dlaku u jajetu, u postojećim odnosima. Umirimo um i pustimo da osjećaj radi svoje. Venere u svom egzaltacijonom znaku ide ka sekstilu sa uranom u biku, pa slučajnosti nose šansu za ljubavni pokret i preokret baš kada nam je najviše potreban. Sretno, astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija. Ne minjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.